Dobar dan svima i dobrodošli u emisiju Kudikamo. A kamo ćemo večeras nego na Noć muzeja. Ponovno nam je stigla najkulturnija noć u godini, kada je svim zaljubljenicima u kulturu omogućen slobodan ulaz u 200-tinjak muzeja i kulturnih ustanova. Tim povodom i mi za vas donosimo pregled večerašnjih događanja u kojima ćete moći uživati do ponoći, i to besplatno. Mala noćna životinja sova i ove vas godine poziva na Noć muzeja. Prva Noć muzeja održana je u Berlinu 1997. godine, a u Zagreb je stigla 2005. Zbog velikog interesa i zanimljive ideje, ova se manifestacija ubrzo proširila brojnim gradovima diljem Europe i svijeta, pa čak i drugim kulturnim institucijama. Tako se danas, osim muzeja, na ovu kulturnjacima najzanimljiviju noć u godini mogu posjetiti izložbe u raznim galerijama, pa čak i obrazovnim institucijama. Cilj Noći muzeja je predstaviti hrvatsku kulturu, umjetnost i znanost kroz besplatne izložbe i raznolika događanja, pa se tako ove godine može besplatno ili u snižene cijene posjetiti preko 200 ustanova. Tema im je svima zajednička, a ove godine to su inovacije i digitalna budućnost. Imamo veselje, u stvari veliko veselje što možemo prirediti Noć muzeja na dvije lokacije, znači u Centru za mlade Bunker i ovdje u Galeriji Price, gdje smo se napokon vratili nakon godinu dana nakon uređenja. Imamo bogati program i trudili smo se svojim programom da budemo u skladu sa temom Noći muzeja, inovacije i digitalna budućnost. U Galeriji Price noć počinje programom za djecu, i to s filmom Luka i čarobni muzej. Nastavljamo s otvorenjem izložbe Ane Sladetić, njezinim doktorskim radom pod nazivom Čisto i krivo, što je u stvari zanimljiva izložba, ide onaj dio inovacije, zato što je taktilna izložba i mislim da to još nije viđeno ovdje u Hrvatskoj. Za tu je izložbu umjetnica dobila i prvu nagradu u Seulu, što ne iznenađuje jer svojim izričajem ruši sve ono što smo naučili o muzejima, a to je da se izložci ne diraju. Ovdje, da bi se uopće otkrila slika, potrebno je dobro ispipati. Mora taktilno se osjetiti, dodirnuti slika da bi se vidjela ono što je ispod. A ispod je? A ispod su njezini akvareli koje je radila u stvari neki način nered u kući, zato je naziv njezinog rada je Čisto i krivo, gdje je htjela pokazati kako je žena u svom doktorskom proučavala kako čistoća u kući, kako u stvari često to ženska uloga i koje u stvari poslove ona obavlja kući, a često su nevidljivi. Od novih tehnologija koristit će se i VR naočale, pa dok će u Galeriji Price moći prošetati poznatim Louvrom, u Centru za mlade Bunker posjetitelji će šetati podzemljem i špiljama. Nazvali smo ga Underground u Bunkeru, zato što je tema speleologija i podzemlje. Kako je Centar za mlade, to je nekako zgodno da im bude i malo bliže underground. Tako da će biti izložba fotografije Hrvatskog speleološkog saveza. Biće također izložba fotografija speleološkog kluba Samobor, koji su u krajnjoj liniji pokrenuli cijelu tu inicijativu izložbe u Bunkeru. I naravno također VR naočale gdje će se šetati podzemljem, neće muzejem, ali bit će jednako zanimljivo. I naravno za kraj večeri glazba underground muzika. I Muzej grada Samobora pripremio je događanja za večeras, čiju okosnicu čini izložba fotografija otvorena od 19 sati. To će biti razglednice iz fundusa Samoborskog muzeja, koje su bile izdavane u nekako najzlatnije doba Samobora, kad je Samobor bio poznato turističko odredište, isto tako i ljetovalište, znači negdje do 40. godina 20. stoljeća, a praktički od negdje 1880. godina. Od 19.30 bi kolega Tibor Grujić, koji je naš restaurator, znači pisao u raznim kaligrafijama i raznim načinima pisanja te razglednice koje bi posjetitelji mogli kupiti. I od 20 sati će biti prezentacija ispisa na 3D printeru, znači novčića Samoborca, kako bi on izgledao kad se ispiše na 3D printeru. Zanimljivo je da ove godine Samoborski muzej slavi 70 godina postojanja. Krenuo iz jedne sobice, znači prerastao je samo tu sobicu i prvi kat, prizemlje, došao je na prvi kat, muzej lokalnog zavičajnog karaktera, ima više zbirke, počevši od arheološke zbirke, etnografske zbirke, povijesne zbirke, kulturno-povijesne i umjetničke zbirke. U Zaprešićkom muzeju Matija Skurjeni neće biti novih tehnologija, ali glazba i umjetnička djela slikara Marijana Richtera vrijedna su dolaska.
Moće se vidjeti samostalna izložba akademskog slikara, eseista, likovnog pedagoga Marijana Richtera, vrijednog suvremenog umjetnika iz Zagreba. Nažalost, naša izložba koja je pripremljena za Noć muzeja nije se poklopila sa ovogodišnjom temom, ali to je sad problem Hrvatskog muzejskog društva jer oni tu temu su tek negdje početkom 12. mjeseca najavili, a izložbe se planiraju godinu dana ranije. U smislu smo mi zamolili uglednog međunarodnog violinistu Silija Richtera da nam nakon otvorenja izložbe održi jedan kraći koncert. Izložba nosi naziv Fragmenti, a radi se o pomalo netipičnoj izložbi. Umjetnici obično su fokusirani oko slike koja se gleda sa ove prednje strane, dok naš umjetnik koji je i doktorirao na Akademiji likovne umjetnosti, znači on je eseist, tako da on to promišlja i na jedan drugi način, više filozofski, on je stvar pokušao prikazati na jedan drugi način. Znači onu stranu koja se inače ne vidi, a to je ona poleđina slike, on je okrenio sa prednje strane i tu radi neke intervencije u tom nekom neokonceptualnom, neoprimarnom načinu rada. U muzeju Brdovec pogledajte izložbu Brdovec i okolica u Prvom svjetskom ratu, na kojoj je sudjelovalo 20 suradnika, ali i cijela lokalna zajednica, učenici i učitelji lokalnih škola. Sastojat će se od projekcije izvornih dokumentarnih filmova iz Prvog svjetskog rata, projekcije filma učenika srednje škole Ban Josip Jelačić iz Zaprešića, također na temu Prvog svjetskog rata, zatim kviza putem mobilnih aplikacija i digitalnih platformi i društvenih igara, a posebnost možemo izdvojiti green screen fotkaonu u kojoj će se posjetitelji moći fotografirati također u scenarijima iz Prvog svjetskog rata. Između događanja može se i prošetati muzejem i razgledati njegov stalni postav, koji je tu od 1973. godine. Stalni postav muzeja Brdovec predstavlja 4 zbirke, geološko-paleontološku, arheološku, kulturno-povijesnu i etnografsku zbirku. Ono što je važno da tu možete vidjeti predmete iz dvoraca, okolnih naših i svih ovih naših krajeva, međutim dvorce same ne možete vidjeti, ali barem nešto od tih dvoraca možete vidjeti kod nas. Zagorje se također može pohvaliti brojnim muzejima, pa ne iznenađuje da se i u brojnim gradovima i općinama ovog kraja obilježava Noć muzeja. 50 godina stvaranja i 500 radova jednog od naših najznačajnijih kipara i predstavnika hrvatske moderne umjetnosti Antuna Augustinčića sabrani su na jednom mjestu, u galeriji Antuna Augustinčića u Klanjcu. Svom rodnom gradu kipar je darovao svoj najvrijedniji opus, a za javnost galerija je otvorena od 1976. godine. Večerašnji program ovdje počinje u 18 sati, otvorenjem kiparske izložbe Nikola Vrljić Skup. Svi zaljubljenici u stare aute doći će na svoje u Krapini, i to u muzeju Presečki. Ime Presečki već se desetljećima povezuje s autobusnim prijevoznikom, a od prije godinu dana ime je to i prvog zagorskog muzeja oldtimera. 30 godina ovaj zaljubljenik u automobile i motore ustrajno širi svoje malo carstvo starih vozila, koje se danas može pohvaliti s više od 30 automobila, preko 60 motora i 3 autobusa. Predstavit će se tu i restauratorski radovi na jednom Mercedesu, a i odlutati u prošlost automobilizma u Krapini kroz izložbu starih fotografija. Večeras je prilika, ako već niste, da besplatno posjetite i nalazište krapinskog neandertalca, odnosno muzej krapinskih neandertalaca. Mjesto je to koje priča jednu posebnu priču o nastanku svemira, zemlje i čovjeka. Od velikog praska, praoceana i dinosaura, preko ledenog doba do prvih modernih ljudi u jednoj kratkoj šetnji muzeom. Uz obilazak stalnog postava moći će se razgledati i gostujuća izložba Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, Savršenstvo evolucije, razotkrivenje. A novost je i prva digitalizirana zbirka muzeja, zbirka eksperimentalne arheologije. Od rudnika sumpora i geološke zbirke fosila i okamina, preko arheološke zbirke stare 1000 godina, do rudnika ugljena 19. stoljeća, a sve to u mnogima nepoznatoj zagorskoj općini, Radoboju. Nekadašnja slavna rudarska prošlost Radoboja i bogata geološka i arheološka zbirka sažeti su u modernom muzeju Radboa, otvorenom prošle godine. Za večeras vas uz obilazak muzeja tu čeka i VR iznenađenje.
Inovacije i digitalne tehnologije više nisu novost u kulturi, pa se slobodno i sami odazovite Sovinom zovu i otkrite zašto je svaki dan, a ne samo jedna noć u godini, dobar dan za malo kulturnog uzdizanja. Dragi gledatelji, hvala vam na pažnji. A sada trg do najbližeg muzeja ili galerije i postanite i vi dio Noći muzeja. Kao što ste vidjeli, tema ovogodišnje manifestacije su inovacije i digitalna budućnost, pa nema sumnje da će biti zanimljivo. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!